vrlo dobro znamo da zadnje gotovo dvije kalendarske godine pandemijske su poprilično teške i turbulentne bile za kompletan sport, ne samo za nas. Mi smo nažalost imali tu situaciju da smo u prošloj sezoni Lige prvaka imali nikad gori rezultat i 14 poraza i bilo je s pravom jako puno kritika, međutim objektivne i subjektivne okolnosti funkcioniranja sporta u Hrvatskoj, ne samo rukometnog kluba PPD Zagreb, su takve da je jednostavno iznimno teško držati korak sa ljudima s kojima se mi želimo nadmetati na ovom stupnju natjecanja kao što je Liga prvaka. Nažalost, rukometni klub PPD Zagreb je trenutačno jedini zagrebački klub koji igra najviši stupanj natjecanja u kojem smo uspjeli opstati, iako su činjenice takve da smo, kažem, zadnju sezonu, pa i ono prije toga koja je prekinuta u ožujku prošle godine radi pandemije, bili poprilično loši, neovisno o tome što je naš proračun takav kakav je, nismo bili s time zadovoljni, nismo se htjeli vaditi na činjenicu da smo zbog najnižeg proračuna zadnji ili da nemamo ni jedan bod. Nažalost, i ova sezona u Ligi prvaka nije počela najbolji mogući način, iako smo mi onim uvodnim utakmicama Seka Lige i dvije utakmice sa Vardarom i u polufinalu i finalu sa Meškovom i Vespremom nagovijestili eventualno da se dižemo i da ćemo moći parirati nekim klubovima iz ove evropske elite na neki drugi način nego to je bilo do sada. Ono što se desilo u zadnjih 5-6 kola Lige prvaka je ono s čime mi možemo biti zadovoljni, gdje smo uspjeli osvojiti 6 bodova i ne samo što smo uspjeli osvojiti 6 bodova, uspjeli smo dignuti, rekao bi, taj intenzitet i kontinuitet igre na tu razinu da smo bili poprilično kompetitivni tim klubovima s kojima smo igrali, uključujući i ove dvije utakmice s Montpellierom i onu u Montpellieru gdje smo oštećeni, mi još uvijek čekamo pravorijek Europske rukometne federacije, ako tu ne očekujemo nešto previše, međutim do sutra ističe taj rok pa ćemo vidjeti šta će nam odgovoriti, gdje je evidentan, neću reći previd, nego suđeno na našu štetu kod tog gola Klarice u 53. minuti, sa tim golom bi osvojili bod i imali bi jedan bod više koji bi nam jako puno značio u nastavku sezone u borbi za to 6. mjesto koje vodi u daljnju fazu Lige prvaka. Ono što ja želim reći, a što je zapravo s čime smo mi najviše zadovoljni, to je da je klub, najmlađi klub u Ligi prvaka, prosjek je 24,1 godinu, ako maknemo 3 najstarija igrača, onda je taj prosjek 23,6, ako maknemo 6 igrača, najstarijih 17 igrača ima prosjek 22,1 godinu. Imamo 9 igrača sa 23 godine i mlađih, i igrači koji su bili do jučer skoro pa potpuno anonimusi, ne samo u evropskom, nego u hrvatskom rukometu, su zapravo dali jako bitan obol ovom rezultatu u zadnjim utakmicama Lige prvaka i ti neki igrači će vrlo vjerojatno igrati i za našu reprezentaciju na evropskom prvenstvu, ali ono što je činjenica da je Zvonimir Srna do prije godinu i pol dana igrao drugu hrvatsku ligu u Dubrovniku i to igrao uglavnom u obrani, da je Klarica igrao treću hrvatsku ligu, da je u Zadru, da je golman Mandić koji je 18-godišnjak došao iz prve bosanske lige, a da je, ne znam, u utakmici protiv Meškova u Meškovu branio 60 minuta, imao 14 obrana, da je onda u sljedećoj utakmici protiv Meškova skinuo 3 penala. Tako da hoću reći da smo uspjeli afirmirati cijeli niz mladih hrvatskih igrača. Osim što smo najmlađi, mi smo u Ligi prvaka ekipa koja ima najmanje stranaca. Od 23 prijavljena igrača za Ligu prvaka, Zagreb ima samo 3 stranca, znači Čadu, Lajmetera i 2 mlada igrača iz BH, Klisa i Fajića, znači 87% hrvatskih igrača imamo, to nema ni jedan klub. Lani smo zapravo odlučili da ćemo u ovakvoj situaciji u kojoj jesmo, gdje smo objektivno u deficitu financijskom u odnosu na druge, potpuno zaokrenuti tu politiku, pokušavali smo sa tim nekim strancima, nekim čak i etabliranim imenima, međutim, nitko od njih nam nije donio ono što smo očekivali, tako da smo se mi tijekom prošle sezone razišli sa 8 stranaca,
šestoricom na kraju sezone, a dvojicom na, gotovo na samom početku, Božovićem i Mlakarom. I nastojali smo selektirati ekipu sa što je moguće više hrvatskih igrača i odlučili smo da ćemo dati maksimalno strpljenje i treneru i igračima, neovisno o rezultatima koji će biti u ovoj sezoni.